Zbog toga što je moj brat ležao ovdje i ja sam uvijek željela kako bih ja mogla doći iz Amerike, iz Chicaga gdje živim, da održim predstavu za ovo divno osoblje koje ovdje radi i naravno bolesnike i njihove štićenike. Ne znam da li sam se dobro izrazila, ali oni, njih jako, jako volim i sretna sam što sam ovdje i što ću igrati za njih.